Totalni FM, jutarnja oda. Jutarnja oda. Ovu posvećujemo tebi, nepoštovatelju osobnog prostora. Ne mogu sam tu otpjevat, ušao si mi u osobni prostor. Tvoja me blizina zbunjuje. Ne znam pričaš li sa mnom ili sa mojim miteserima. Dobro da sam stavio pudera. Hvala ti što mi svakodnevno omogućavaš uvid u svoje prehrambene navike. Vidim brokula se jela jutros. Ti si svjestan da je voda sve skuplja i zato me umivaš svaki put dok pričaš sa mnom. Razgovor s tobom trenira sva moja osjetila. I vidim, i čujem, i njušim, i pipam. Ti si zapovjed ljubi bližnjega svoga shvatio predoslovno. O, disatelju zraka iz mojih usta. Ajde se odmakni malo. Nepoštovatelju osobnog prostora.